Koje su biljke dobri, a koje loši susjedi u vrtu? To je tema današnjeg videa. Međusobni utjecaj biljaka je poznat od davnina jer neke biljke mogu stimulirati rast susjednih, ali postoje i one koje ga mogu usporiti ili čak spriječiti. Stoga planirajte sjetvu i sadnju svog vrta na pravilan način. Odabir biljaka koje dobro rastu jedna uz drugu ključ je uspjeha vrtlarenja. No, ipak postoji niz utjecaja koji mogu djelovati na biljke poput plodoreda, pH vrijednosti tla, korova, klime i sl. Biljke utječu jedna na drugu jer luče fitoncide. Naime, to su biološke tvari koje djeluju na cjelokupan životni proces biljaka. Oni mogu uništiti bakterije i gljivice, otrovati gliste ili kukce, ali i potaknuti ili blokirati rast susjednih biljaka. Upravo su ove tvari razlog zašto je vrt važno planirati i biti oprezan pri odabiru mjesta za sjetvu ili sadnju pojedinih povrtlarskih kultura. Prilikom plana sjetve i sadnje imajte na umu da biljke iz iste porodice nije dobro saditi u blizini jedne drugoj, a izuzetak su jedino paradajz i paprika koje su se pokazale kao dobri susjedi u vrtu. O skupinama i porodicama biljaka smo pričali u videu gdje je tema bio plodored, to jest izmjena biljaka u vrtu. Kao što smo često puta dosad govorili, postoji još čimbenika koji mogu utjecati na rast biljaka osim susjeda koji raste pored nje. Zato je važno da pratite i bilježite utjecaj pojedinih biljaka na ostale. Biljke koje združujemo u sadnji na različite načine utječu jedna na drugu, pa tako imamo biljke koje si izravno pomažu putem korijenskih izlučevina tipa mrkva i grašak, luk i blitva, kupušnjače i krastavac, kupušnjače i grah, celer i blitva, celer i luk i sl. Tu su i biljke koje štite susjede od napada štetnika. Zbog svog neugodnog mirisa ili okusa oni su odbojni štetnicima ili su im s druge strane privlačne pa se sade kao biljke koje će na sebe privući štetnike kako bi zaštitile glavnu kulturu. Uglavnom je to neko začinsko bilje koje se sadi u blizini glavne kulture. Sljedeće su biljke koje obogaćuju tlo te tako pomažu sljedećoj kulturi. To su biljke koje se koriste za zelenu gnojidbu kao i sve vrste mahunarki koje vežu dušik iz zraka pomoću bakterija na svom korijenu. I još su tu biljke repelenti, to su biljke koje odbijaju ostale životinje, ricinus i mliječika koje odbijaju glodavce, začinsko bilje i kombinacija biljaka koje si međusobno pomažu ako su združene u sadnji. Tu je naravno i cvijeće koje može odvratiti štetnike i privući korisne kukce, a ujedno sprječava i eroziju tla te osigurava hranu biljkama. Redovi povrća se mogu izmjenjivati sa redom cvijeća, no o tome ćemo u nekom drugom videu. Postoje i biljke za koje se smatra da povoljno djeluju na sve biljke oko sebe i zbog toga su dobrodošle u svakom vrtu. Svaka od njih pomaže vrtnim biljkama na svoj način. Jedna od njih je valerijana koja poboljšava kvalitetu tla i štiti od bolesti. Sljedeća biljka je kamilica koja također poboljšava kvalitetu tla. Onaj koji djeluje posebno dobro na susjedne biljke je i origano. Matičnjak je biljka koja stvara povoljnu atmosferu za rast drugih biljaka, a pri tome i privlači pčele. Mažuran je biljka koja pozitivno djeluje na okolne biljke, a ako se koristi u malim količinama, tu je i maslačak koji pomaže većini povrća. I naravno tu je kopriva koju često spominjemo, ona štiti okolne biljke od nametnika i bolesti, te također poboljšava njihov rast. Ako želite da biljke u vrtu budu zdrave i snažne kod mješovite sadnje, poštujte razmak između biljaka. Ostavite dovoljno prostora tako da biljke jedva dodiruju jedna drugu, samo tako ćete osigurati da kompatibilne biljke postanu pravi prijatelji. U nastavku ćemo nabrojati primjere nekih dobrih i loših susjeda. Na primjer blitva, za nju su dobri grah, kupušnjače, mrkva, rotkvica, brokula i kukuruz, a loši susjedi su cikla i špinat. Uz celer su dobri niski grah, kopar, krastavac, češnjak, kupušnjače, korijander, kim, salata, tikvice i luk, a loši su krompir, poriluk, kukuruz i špinat.
Uz češnjak su dobri jagode, krastavac, malina, ljiljani, mrkva, neke voćke, ruža, cikla, rajčica i tulipan, a loši su grašak, kupušnjače i grah. Inače, češnjak ima bakteriostatično i fungicidno djelovanje te tjera miševe. Preporučuje se posaditi ga po cijelom vrtu. Za endiviju su dobri susjedi kupušnjače, poriluk i grah, a loš je radič. Kod graha dobri su krastavac, krompir, kupušnjače, salata, cikla, celer i paradajz, a loši su grašak, komorač, češnjak, poriluk i luk. Uz grašak su dobri susjedi kopar, komorač, krastavac, kupušnjače, salata, kukuruz, mrkva, rotkvica i tikvice, a loši su krompir, bijeli luk, poriluk, paradajz i luk. I krastavac ima dobre susjede, a to su grah, kopar, grašak, komorač, kupušnjače, salata, korijander, poriluk, celer, luk, peršin i grašak, a loši su rotkvica i paradajz. Do krompira možete sijati bob, kamilicu, kupušnjače, kukuruz, paprenu metvicu, špinat i kadifice, a loš susjed mu je grašak, bundeva, cikla, celer, suncokret i paradajz. Ukoliko posadite kamilicu oko krompira, štititi će ga od napada krumpirove zlatice. Kada se radi o kupušnjačama, dobri susjedi su grah, kopar, endivija, grašak, kamilica, krompir, salata, korijander, kim, poriluk, blitva, metvica, cikla, celer, špinat i paradajz, a loši su češnjak i luk. Kada se radi o luku, za njega su dobri susjedi kopar, krastavac, salata, mrkva, cikla i radić, a loši grah, grašak i kupušnjače. A za mrkvu su dobri grašak, češnjak, paradajz, radić, luk, poriluk, kadulja, rotkva i blitva, a loši su kopar i anis. Mrkva i luk dobra su kombinacija jer mrkva mirisom odbija lukovu muhu, a luk mrkvinu muhu. I mrkva i luk preferiraju humusno tlo i veće količine kalija, pa se gredicu na koje se sade preporučuje pognojiti drvenim pepelom. I poriluk ima dobre susjede, endiviju, mrkvu, celer, paradajz, korabu, salatu i kamilicu, a loši su za njega crveni luk, grah, cikla, bob, pastrnjak i luk kozjak. Za rukolu su dobri susjedi salata, grah, mrkva, celer, krastavci, krompir i špinat, dok su loši kupus, kelj, cvjetača, brokula, repa i rotkvica. Kada govorimo o paradajzu ili rajčici, dobri susjedi su bosiljak, cikla, celer, grah, dragoljube, mrkva, poriluk, peršin, salata, češnjak, špinat, grah, radić, šparoge i tikvice, dok su za njega loši krompir, komorač, grašak, krastavci, patliđan, kupus i kelj. Kod rotkvice nije dobro saditi krastavac, a dobro je da imate blitvu, mrkvu, grašak, dragoljub, grah, kupušnjače, salatu, špinat i paradajz. Za salatu nisu dobri peršin i celer, dok su dobri grah, kopar, grašak, paradajz, luk, rotkvica, komorač, radić, krastavac, cikla, koraba i poriluk. Špinatu će dobro biti pored paradajza, graha, krompira, jagoda, rotkvica, korabe, celera, kupušnjača, a loše kraj cikle i blitve jer su iz iste porodice. Tu su i tikvice za koje su dobri kukuruz, dragoljub, grah, luk i cikla, a za brokulu su dobri luk, poriluk, celer, ružmarin, kopar, kadulja i kamilica, a loši su luk i češnjak. Paprici neće biti dobro kraj boba i graha, ali dobri susjedi su korabica, dinje, salata, rotkvica, kukuruz, šparoga, vlasac i matovilac. U svemu tome nemojte zaboraviti ni na kvalitetu tla. Ako nemate stajsko gnojivo, u svakoj poljoapoteci možete nabaviti organska gnojiva koja će nahraniti vaše biljke na prirodan i zdrav način. Osim združivanja biljaka koje jedna drugoj pomažu na različite načine, trebate uzeti u obzir i niz drugih čimbenika o kojima stalno govorimo, a to su klima, tip tla, struktura i pH tla, ali i okolni svijet, pa se često događa da neke združene biljke kod nekog izvrsno napreduju, dok kod drugih ne pokazuju nikakav napredak.
Bitno je napraviti dobar plan i imajte u vidu da biljke iz iste porodice nije dobro saditi u blizini. Izuzetak su neke od njih koje su se pokazale kao dobri susjedi u vrtu poput paradajza i paprike. Stoga treba napomenuti da se ne treba slijepo slijediti neka pravila jer svaka godina je drugačija od prethodne, kao što postoji niz drugih faktora koji imaju utjecaj na rast same biljke. Zbog svega toga što smo spomenuli, nerijetko se događa da jedne godine pogodimo kombinaciju biljaka koje izvrsno napreduju, dok sljedeće godine ista kombinacija podbaci. I na kraju nešto što ja često govorim je da biljke traže pažnju i morate im se posvetiti s ljubavlju. Najbolje je da sami eksperimentirate i pratite svoje biljke, slušate ih i pažljivo bilježite sve na što vam one ukazuju. Ukoliko se budno pratite, biljke će vam pružiti niz znanja koja ćete postepeno provoditi. Priroda nam je najbolja učiteljica. Uzgoj zdravih i jakih biljaka nije mali posao, a ako volite to što radite, neće vam biti teško zapisati, planirati i na kraju to sve sprovesti u djelo. Kada se nakon nekog vremena osvrnete i vidite šta ste sve postigli, neće vam biti žao. Uživajte u radu sa biljkama i sretno!